Idemo sada, vidimo, žiri, jel tako, je proglasio najbolji igrači ovog turnira. Znači, neko je ipak igrao najbolje, ovi su davali golove, neko je igrao najbolje. Nagradu će uručiti Ivona Matošić, zamjenica gradonačelnika grada Crikvenice. Jedan lijepi aplauz za Ivonu. A do 9 godina je najbolji igrač bio. Klub se zove Hajduk, a igrač se zove Matej Prgomec. Matej Prgomec, najbolji igrač do 9 godina. Znači, to je nogometni klub Hajduk. Kako? Ja mislim da su oni iz Splita. Iz Splita? Jesu, jesu. Najmasovniji turnir za najmlađe nogometaše u Hrvatskoj okupio je 88 ekipa. Na turniru su sudjelovali ekipe iz Hrvatske, Slovenije, Njemačke, Bosne i Hercegovine, a pridružio im se i sudac iz Litve. Igralo se u 3 konkurencije. U finalu U9, Hajduk je bio bolji od Rijeke 3-0. U utakmici za 3. mjesto Slaven Belupo je bio bolji od Jedinstva i Donjeg Miholjca. U susretu za 3. mjesto Mladoš Dralovi pobjedila je Zagrebački Tekstilac 1-0. A u konkurenciji U11 Bjelovar je bio uvjerljiv i dobio Virovitički No Limit 5-0. 3. mjesto pripalo je Rijeci koja je pobjedila Maksimir 3-1. Ukupno se odigralo više od 150 utakmica na 3 terena gradskog stadiona. Djeca su organizirano posjećivala akvari i plovila podmornicom. 3. poluvrijeme bilo je kupanje. Organizator je udruga Crikvenica Cup. Suorganizatori, nogomet event i turistička zajednica grada Novog Vinodolskog, veliku podršku turniru dali su grad Crikvenica, Eko Murvica i Jadran. Zahvaljujem se svim sudionicima ovog prekrasnog turnira. Vrlo mi je drago da vas mogu pozdraviti s obzirom da sam 15 godina radio u Novom Vinodolskom Hrvatske, bio istinito izbori. Prema tome, prošli su me trci kad sam vas vidio sve ove dane koliko vas ovdje ima, da Hrvatska ne treba brinuti za svoju sportsku budućnost. Normalno, zahvalio bih se pored sudionicima, sudionika igrača i njihovim trenerima, a s obzirom da su i moji prethodnici pohvalili roditelje, apsolutno, jer roditelji su jedna važna karika koja stalno sudjeluje u svoje dječake i zato im ja od sveg srca čestitam. Želim vam sretan put i hvala lijepa. Hvala Marijane, hvala. Evo što kazat, ovako zadovoljstvo, ovo veličanstveno slavlje, događaj, uživanje, stvaranje novih poznanstava, prijateljstava. Siguran sam da vam je Crikvenica ostala u jednoj predivnoj uspomeni i da se vidimo sljedeće godine u ovo doba još u većem broju. Hvala vam lijepa svima. Molim sada ekipe, pobjedničke ekipe da ostanu ovdje jer imamo iznenađenje i za vas. Svi su se radovali i slavili jer je ovaj turnir i pobjeda sporta, druženja, prijateljstva i ljubavi prema sportu.